Gledatelji, srdačno vas pozdravljamo. Vrijeme je za ulazak u 288. labirint. Ostanite s nama. Počinje era veselja, 4 godine, sve račina i lokačina na račun nas, ali s našim parima. To traje već 13 godina, osjećam se tužno, žalosno, prevareno. Društvo se ne mijenja samo od sebe, niti ga mijenja sustav. Ne mijenja ga ni doktor, ni niko. Sustav mijenjaju pojedinci iz društva kojima se desila neka tragedija. Lokalni izbori 2021. donijeli su velike promjene. Nakon 20 godina model vladanja koji je ustoličio Milan Bandić doživio je poraz. Pometen je HNS, za opstanak se bori HSS. U mnogim sredinama kažnjena je politička trgovina. Dolazi li vrijeme novih političara i politike čistih ruku? Večeras su građani Zagreba glasno rekli da kao grad možemo. Da možemo zelenije. Tomislav Tomašević u prvom je krugu pregazio konkurente. Time je kumsko ortački model vladanja koji je desetljećima harao Zagrebom. Danas su građani Zagreba glasno rekli da ovaj grad ne pripada interesnoj kliki. Da ovaj grad pripada svima nama koji u njemu živimo i zato je Zagreb naš. Zahvaljujući uvjerljivom rezultatu, platforma Možemo ulazi i u gradsku skupštinu. U fotofinišu najprije veselje pa potop. Gotovo simbolično ulazak u drugi krug Bandićeve nasljednici Oto Miroslav Škoro. Nakon zagorskih hitova, eksplozija veselja. Oštrom i retorikom pokazao smjer svoje kampanje u drugome krugu. To niti je zeleno, niti je samo lijevo. To je prije svega i nada sve ekstremno lijevo i to će biti zaustavljeno u drugom krugu. Tako mi je to. Na jugu profesor fizike, ugledni znanstvenik i lovac na takozvane Božje čestice Ivica Puljak, pobjednik iznenađenja u prvom, na razočaranje Željka Keruma, ulovio je drugi krug izbora za mjesto čelnog čovjeka Splita. Da. Koji ambijete, koji ove ipsopsi, pulsi i ove ostale kemikalije. I šta će sa HDZ, recite vi meni? Šta sad? Je li crkva maršal? Moguće da i. Di je Nevenka? Dođi vamo. Kako gledate zapravo na ovaj cijeli rezultat? Jeste možda ponosni onda na njega? Na koga? Na rezultat. Ne, nisam ponosan zato što sam očekivao puno manje, a zna sam da vrijedim puno više. E, ali kad se tu umiješa ta, kad se umiješaju vražije čestice, znači, kad se vražije čestice umišaju, sve je moguće. Higgsov bozon nema veze sa splitskom politikom, osim činjenice da nam je dao svima masu i radi Higgsov bozona mi smo svi danas ovdje. Do sad smo ljude pozivali da završe eru Keruma i HDZ-a. Eru Keruma smo završili, a sada u drugom krugu izbora pozivam građane da završe eru HDZ-a. Adio! To što je njegova era završila dobro je, kaže Kerum, zbog kampanje koja bi slijedila da je ušao u drugi krug. To bi sutra značilo 4 intervjua Kerum na kokainu. Znači ja u životu nisam zapalio cigaretu, a kamoli konzumirao kokain. A vi svi pišete Kerum na narkoman. Koji narkoman, bogat, ja pijem vino i rakiju, a koji narkoman? Čemu vi pričate? U anketama favorizirani HDZ-ov kandidat, unatoč padu na drugo mjesto, očekuje pobjedu u drugom krugu. Pobjedit ćemo jer imamo najbolji program,
i znamo kako riješiti goruće gradske probleme. Uzdrman je SDP potopljen u Zagrebu. Osvojio je poneki veći grad i županiju, no na području tradicionalno mu naklonjene županije i grada njegovi se kandidati ipak trebaju dokazati u drugom krugu. Vjetar promjena zahvatio je i grad Zadar, simbol vlasti HDZ-a. Od ukupno 27 mjesta u gradskom vijeću HDZ osvojio samo 11. Vidimo se i u drugom krugu, a sve ankete koje su govorile do sada govore u našu pobjedu. Grad Zadar je prestao biti utvrdom HDZ-a i postao je slobodan grad. U drugom će se krugu Dukić sučeliti s nezavisnim Markom Vučetićem, kojeg podupire koalicija stranaka na čelu s SDP-om. No jedan je kandidat koji drži ključeve većine u gradskom vijeću postao izbornom senzacijom. Pamet u glavu, majko! Gradsko vijeće. Ne lažem, majke mi moje, što je kraj mene ovdje. Znači, počinje era veselja, 4 godine, žde račina i lokačina na račun nas, ali s našim parama, s našim parama. Nema više da loću i žderu samo odabrani, nego svi. Bog vam da zdravlja i da piše. Performer Enio Meštrović, kuhar po zanimanju, u sugrađanima je poznat kao Richard od Zadra, koji je pristaše pridobio humorom i ironijom. Sa svojim glasačima rezultate čeka uz Janjca i uspješnicu kultnog AC/DC-a. Imamo oko 20% u gradskom vijeću i odlučivat ćemo uopće o vlasti u gradu Zadru. Što to možemo od vas očekivati? Očekujte od mene. Nešto najdublje što mogu dati. Preispitat ću se, razgovarat ću sa sobom, razgovarat ću sa Bogom, razgovarat ću sa svojim djecom. Nema šanse da zajebam nikog od familije i nikog od onog koji je glasao za mene. Istru, utvrdu IDS-a, potresao je povratak otpisanog Damira Kajina. Iskusni Kajin, svjestan prolaznosti funkcija i fotelje, bez veće euforije ulazi u drugi krug za izbor prvog čovjeka rodnog Buzeta. Jednostavno podijelili su građane ovoga prostora na nas i njih. Oni koji su mogli zapravo sve i ovi drugi koji nisu mogli ništa. Gdje niste mogli dobiti bilo koji posao u tim strukturama grada ili javnih komunalnih poduzeća bez članske iskaznice. U igru se vratio još jedan otpisani, HDZ-ov Ivan Dabo zvani Napoleon. Bio je najdugovječniji hrvatski gradonačelnik koji je Novaljom vladao čak 5 mandata. U političku ga je povijest poslao Ante Dabo. Bivši HDZ-ovac sa svojom je nezavisnom listom prije 4 godine porazio prezimenjaka i bivšeg šefa. Ivan Dabo, koji se nakon poraza okrenuo turizmu i pisanju poezije, za Labirint je govorio o prednostima svoje prisilne političke mirovine. Kad sam otišao s vlasti, imao sam 133 kg, danas imam 100. Prema tome, puno kvalitetnije, bez šokova, stresa, napetosti. No politička ga apstinencija nije dugo držala, pa dvojac Dabo čeka okršaj u drugom krugu. I dok se jedni vraćaju na scenu, potres na Baniji srušio je i neke dojučerašnje čelnike. Župan Ivo Žinić nakon afere Imam kuće, ali i stan, te Stjepan Kostanjević, gradonačelnik Gline, kojeg je prije, ali nakon potresa, ako je vjerovati usmenoj predaji, na radnom mjestu trebalo tražiti svijećom, ispali su već u prvom krugu. Drugi je krug dohvatio Čačićev reformist Darinko Dumbović, koji je opet prema tvrdnjama oponenata prije potrebitih reformirao svoj, ali status svoje obitelji. Problem s povjerenjem birača nije imao novi stari načelnik općine Plitvička jezera, neovisni Ante Kovač, koji je s gotovo 65% glasova pomeo konkurente. Naši politički protivnici nisu ozbiljno shvatili restrukturiranje, nego su promijenili šminku, nabacili novi osmijeh i mislili su da će to proći, tako da smo ih poslali na još 4 godine na novu rundu restrukturiranja i mi istinski želimo ozbiljne političke suparnike koji će nas tjerati da budemo bolji i neće nam biti jednoga dana ni problem izgubiti, ali od onih koji su od nas bolji. HDZ, kojem je Ivan Penava pomrsio račune u Vukovaru, poziva na zadovoljstvo općim rezultatima i uspjesima mladog Osječanina Ivana Radića i buntovnog župana Anušića na istoku zemlje. Za gubitnike ostaju utješnje riječi onih koji su ih poslali u unaprijed izgubljenu bitku. Posebne čestitke Davoru Filipoviću, koji je za stranku sigurno nova kvaliteta, jedan od nekoliko
naših ljudi rođenih sredinom 80-ih koji se fantastično isprofilirao u ovoj kampanji. Dobili smo političara pravoga formata za velike utakmice. Što nas sve čeka u drugom krugu? Analitičari najavljuju, bit će svega, posebno na frontama u Zadru, Splitu, Rijeci i Zagrebu. Zato se ne treba čuditi što u nas političku zbilju i satiru često dijeli tek malen korak. Ona je pravi primjer kako se zakon teško provodi kada ide u prilog malim ljudima. Iako je sudski utvrđeno tko je prevario Biserku Bursić i potvrđeno da je se šteta mora nadoknaditi, onaj tko je to učinio uspješno izbjegava zakon. I sve to traje dugih 13 godina. To traje već 13 godina. Osjećam se tužno, žalosno, prevareno da se to dešava u lijepoj našoj. Žalosno i tužno. Žalosno i tužno da se to tako može dogoditi. I to od koga nas sirotimo. Tužna je moja priča. Velim da mi djeca nisu i unuča dobri. Ne znam gdje bi završila. Pod mostom. Jednostavno pod mostom. Bila bi kloša. Šta drugo. Pored svojih novaca, ja čekam. Ovu ženu je skupo stajao rat, privatizacija, stečaj, naše pravosuđe. Umjesto da živi život umirovljenice, Biserka Bursić 13 godina povlači se po sudovima. Prije godinu i pol prvi put je odlučila ispričati svoju priču. Radila sam 30 godina u tvornici Josip Kraš, pa je došao stečaj, pa se zvala Kio Karlovac. I nakon 30 godina sam dobila otkaz. Ja sam izučeni obučar, kao i on bio je tehničar obučarstva. Ja sam radila sve poslove koje god trebalo u pogonu dole. Od pripreme do završetka cipale, do pakovanja. Tvrtka je otišla u stečaj, a Bursićevi su dobili mogućnost otkupiti stan od 64 četvrna metra u kojem su živjeli. Ali suprug je ubrzo umro. Biserka s minimalnom plaćom nije mogla platiti visokih 22.500 eura za otkup. Tada joj je stečajni upravitelj dao savjet. Taj veliki stan koji je 68.000 eura, prodam, njima dam 22.500 eura otkupa i meni ostane još 45.600 eura da si ja kupim manji stan. Našla je agenciju, javili su se kupci, čak je za sebe našla i manji stan, ali onda se opet upetljao stečajni upravitelj. Nije htio ovu agenciju stečajni upravitelj, nego je ponudio svoju agenciju za prodaju nekretnina, koja je radila za prodaju svih nekretnina bivše tvornice obuče Kio. Pristala je na to i tu počinje priča o prevari koja traje sve do danas. Otišla je u agenciju na preporuku stečajnog upravitelja. Imala sam papir gdje sam punomoć potpisivala. Ja mislim 3-4 da je bilo ovih. I normalno listala sam i potpisivala. Ona punomoć dajem, jel? I ispod te punomoći je bila izjava, što je to nisam vidjela, kad sam potpisivala, izjava da je mene gospodin iz agencije isplatio s 50.000 eura. Nikad te novce nisam vidjela, niti dobila. Novac nije dobila, ali agencija je njezin stan prodala APN-u. Kad sam čula da je taj stan prodan, ja sam očekivala da ću ja svoju isplatu dobiti. Normalno, ono, kiju njegov dio, meni moj dio. Da si odmah idem kupiti stan, da ja mogu živjeti u tom stanu. Da mogu imati svoj mir, svoju, kak se veli, slobodu. I pitala sam kad će mi isplatiti moje novce, da hoću da si kupim svoj stan. Veli da okrenem 2-3 puta, onda ću ja vama isplatiti kad zaradim. Nikad nije vidjela novac, nikad više nije vidjela svoj stan. Bila je šokirana i prevarena. Pošto sam se išla obratiti, tražiti odvjetnika, tražiti njega da mi isplatite novce, zagrozio mi se da nekoga se čuvam. Rekao je kao da će me i ubiti i da šta ja imam obilaziti odvjetnika, šta ja imam ovo, da sam se velim. Onda sam se sklonila, 6 mjeseci u skloništu sam bila za žene.
korak. Agenciju je tužila, presuda je donesena, sve u njezinu korist. Prema dostupnim podacima e-spisa mogu vas izvijestiti da je Općinski sud u Karlovcu donio dana 9. travnja 2014. godine presudu u korist tužiteljice Biserke Bursić, te naložio tuženiku Ivici Vukoviću isplatu 324.113 kuna i 8 lipa sa zateznim kamatama te naknadu parničnog troška. Presuda je potvrđena presudom ŽS-a u Karlovcu od 25. veljače 2015. Imam sudsku presudu u kojoj meni okrivljenik agencija mora isplatiti 50.000 eura i plus mi mora platiti sve zaostatke kamata i to. Međutim, do dana današnjeg nisam ništa dobila. Pravo je na njezinoj strani, ali s ročišta u ročište već 6. godinu Biserka Bursić čeka da ovrši čovjeka koji ju je prevario. Želja joj je od tog novca kupiti napokon sebi stan, ali sve se stalno oteže. U prosincu prošle godine čekalo se da nekretninu prvo procijene, a mjesecima poslije čeka se dražba. Ništa se za sada nije promijenilo. Nakon godine i po dana kako smo se zadnji puta sreli, jedino što je bila ta procjena te nekretnine. Drugo ništa. To da smo negdje vani u inostranstvu, to bi bilo gotovo u roku 2-3 mjeseca. Koliko sam se informirala, Nizozemska, Finska, to bi već bilo gotovo za 2-3 mjeseca. A ovdje traje pravo vele korupcije. A ja nemam novaca da nekog potplatim. Ja živim od svoje mirovine. Još od kredita sada, što sam dizala za te da mogu platiti. Zašto već 6. godinu zaredom sud nije uspio ovršiti čovjeka koji je prevario gospođu Bursić? Pitali smo na sudu zašto gospođa Bursić plaća za javne dražbe koje se ne održavaju. Prema stanju predmetnog spisa gospođe Bursić na ročištu održanom dana 22. siječnja 2021. utvrđena je vrijednost predmetne nekretnine, pa su se stekli uvjeti za izdavanje zaključka FINI o određivanju elektroničke javne dražbe. Dakle, kako elektronička javna dražba nije još započela u tom smislu, gospođa Bursić nije niti mogla biti pozvana na plaćanje predujma za održavanje ista. Za javnu dražbu sam platila 1500 kuna i ponovo sam u prvom mjesecu platila 280 kuna. Ovaj mjesec ponovno je na ime dražbe koja nikako da se održi uplatila novac. Morala sam platiti tu elektroničku dražbu, pa sam morala platiti grafološko vještačenje. Ne znam zašto. Ja koja sam dobila sud, ja to moram platiti. A tuženik ne mora. Mislim, to sudstvo mi ne ide nikako pod kapu. Ja dobim sud, ja sve plaćam. A ovaj koji gubi sud, ne plaća. Da će on to na kraju platiti? Pravo je na njezinoj strani, ali što to vrijedi kada do svojih kvadrata ne može? Obraćala sam se, sve institucije znaju, i Zagreb sam pisala, i predsjednicima, jednom drugom, i ministrima socijalne skrbi. Zna ovdje u Karlovcu i Centar za socijalnu skrb, zna i gradonačelnik, i jedan i drugi. Nisam ja jedina u Karlovcu što su prevarili KIO. Gdje živite sad? Sada živim kod čeri momentalno. I dalje? I dalje. Osim toga, obolila sam jako. Meni isto pitanje dana života. Da li ću ja to opće dočekati da ja to svoje dobijem? Više nemam snage ni pričati o tome. Sve me evo boli kad ja o tome počnem pričati. Kako sam ostala, zašto sam ostala bez stana, ne znam. Tužna sam, najrađe bih plakala i neki put bi najrađe otišla i jednostavno se bacila da me nema. Da mi nema te djece, ali hvala Bogu, djeca su mi dobra. Eto, oni me drže, valjda, i unučad, oni me drže. Mnoge bitke za bolje i pravednije društvo izborili su hrabri pojedinci. Među njima našla se i Sonja. Njezina osobna tragedija potaknula ju je da se bori za pravo umirućih i njihovih najbližih u doba pandemije. I uspjela je. Poštovani, ovim vam
ovim putem vam se obraćamo vezano uz mogućnost posjete članova uže obitelji, osobito teškim i palijativnim pacijentima koji su na liječenju u vašoj zdravstvenoj ustanovi. Uzimajući u obzir epidemiološku situaciju u Republici Hrvatskoj, ali istodobno imajući razumijevanja za potrebe i molbe članova uže obitelji, hvala mu, pacijenata, držimo da je neophodno, kada je god to moguće, omogućiti posjetu članova uže obitelji, poštovanje, profesor, ravnatelj, ministar Vili Beroš. Ovo pismo, ovu okružnica se zove. Nisam mogla vjerovati jer sam nešto učinila za ovo društvo. Učinila sam za tu silu tužnih, duboko tužnih osoba. Sonjina borba i upornost urodili su plodom. Ono što sama nije mogla ostvariti, a što jako boli, izborila je za druge pacijente i njihove obitelji. Imaju pravo oprostiti se sa svojim najbližima. Pakao kroz koji i dalje prolazi, o čemu je potresno svjedočila, nikoga pa ni ministra nije ostavilo ravnodušno. Onda nisu ni kćerki dali da ga vidi, ni kćerki. Ona je stajala vani. On je još na kolicima. Ja ga još grlim. A njoj ne da, onaj ko je zadužen za red, ne da joj da uđe da pozdravi oca. I oni ga jednostavno uzmu. Uvečer zove, imao još telefon i kaže: Maki moj, Sonja, mila, ja samo gledam vrata i mislim kad ćeš ti doći. I ja više nisam došla. Onda pomisliš u sebi, pa zar ne bi mogla biti neka mogućnost da imamo pravo, ljudsko pravo, da vidimo osobu koja nam umire. Možda da bi bilo strašno da sam ga vidjela, možda bi ja to jedva podnijela, ali bi htjela da sam imala mogućnost izbora, mogućnost da su rekli: ako ste spremni, dođite, ali teško će vam biti ga vidjeti. Ili tako nešto. Ovako mi se čini da su oni nasilno meni njega. Zapravo da je on otišao, a da mi još nije nešto rekao. Onda sam pomislila i na te druge neke žene, kćeri, mame, tate, svi, da su svi bili osakačeni u toj mogućnosti da vide svoga člana obitelji i da je to jedna velika, velika tragedija za svih nas koji smo ostali. U jednom trenu sam mislila da će se ubiti. Toliko sam bila nesretna, toliko nemoguće mi je bilo prihvatiti. Ja još uvijek ne vjerujem. Ja još uvijek negdje mislim da je on tu negdje, bez obzira što je krevet prazan, što gori uvijek lampion njemu u spomen, ali ja mislim da je on tu negdje. Možda je tu negdje. Možda. I onda sam ožižala kosu sama i nazvala sam Rebro. Nije pošteno da kćer izgubi majku. Tek su 4 mjeseca od smrti Sonjina supruga Vladimira. Sonja tuguje, pada, diže se, ali ne miruje. Teško iskustvo tjera je na djelovanje. Neko je morao umrijeti da bi neko nešto napravio. I onda mi je uvijek ideja bila, kad sam razgovarala sa nekim sociolozima i tako, da u stvari društvo se ne mijenja samo od sebe, niti ga mijenja sustav. Ne mijenja ga ni doktor, ni niko. Sustav mijenjaju pojedinci iz društva kojima se desila neka tragedija. Ali moraju biti spremni. I Sonja tu nestaje. Osim prava na oproštaj koji je izborila, ima još hvale vrijednih ideja. Želi da se osigura poseban status dementnim bolesnicima, kakav je bio njezin suprug. Da sam 5 dana obučena ležala.
obučena spavala, misleći da će me nazvati da mogu pomoći. I to bi isto apeliram, da se omogući ljudima koji su dementni iz bilo kojeg razloga, ili bolesti, ili starosti, ili bilo čega, da se to ne konstatira samo, nego da se u tom trenu odmah aktivira obitelj. On je bio pacijent drugog reda. On nije znao ni zašto leži tamo, ni zašto. Znači, to bih htjela isto da svi pokrenimo zajedno, da politika to stavi u prvi plan, da se prilagode bolnice, da se prilagodi hitni prijem takvih bolesnika, da ih se humanizira, a ne dehumanizira, što se sad čini. Koliko ih je umrlo? Više od 7000 kod nas. Oni su nestali. Ja se borim za spomen na mog muža, svim silama mojima. Imam osjećaj da je još mogao nešto stvoriti, naslikati, reći, diskutirati, jer su ga ljudi jako voljeli, ali svi su, onih 7000 je možda zaboravljeno. Ja sam mislila da bi trebalo, eto to je moja jedna inicijativa, sa jednim epidemiologom smo je razvili, da bi se napravila jedna uspomen, stavila jedna ploča i da bi na njoj jednostavno pisalo uspomen svim žrtvama pandemije u Republici Hrvatskoj, mjesto da ja sad mogu odšetati i tamo je Fran Mihaljević bolnica. Znači, puno stvari ima gore što bi zaslužilo da ima takvo jedno mjesto in memoriam, usjećanje. Na ideju je potaknuta jednom malom pločom koja stoji u blizini bolnice Fran Mihaljević, sjećanje na tramvajsku nesreću iz 1954. I tamo je stavljena ploča. Ja sam je išla pronaći i išla sam je vidjeti. Tu malu ploču, ona nema 50-50 možda. I uvijek je neki svjetić svježi gore. Uvijek kao curica se sjećam tih labirinta, pa crtamo izlaz, pa ovo ono. I u stvari, čini mi se da je taj labirint sad pokazao da se izlaz bilja može naći. Vidi ovdje glavo Sveneta, a vidi, to je njegova mama Irena. Sretnija sam malo, jer mislim da je moj, da smrt mog supruga ipak nije uzaludna. Sonja je pronašla izlaz iz labirinta. Budimo uz Sonju i dalje, a sve naše propuštene emisije možete pogledati na multimedijskoj platformi HRTi. Pratite nas na društvenim mrežama. Uđite u labirint i za tjedan dana, jer izlaz uvijek postoji.